Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Ako me tko ljubi, čuvat će moju riječ, pa će i Otac moj ljubiti njega, i k njemu ćemo doći i kod njega se nastaniti. Tko mene ne ljubi, riječi mojih ne čuva. A riječ koju slušate nije moja, nego Oca koji me posla. To sam vam govorio dok sam boravio s vama. Branitelj, Duh Sveti, koga će Otac poslati u moje ime, poučavat će vas o svemu i dozivati vam u pamet sve što vam ja rekoh. Mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Dajem vam ga, ali ne kao što svijet daje. Neka se ne uznemiruje vaše srce i neka se ne straši. Čuli ste, rekoh vam, odlazim i vraćam se k vama. Kad biste me ljubili, radovali biste se što idem Ocu, jer Otac je veći od mene. Kazao sam vam to sada, prije nego li se dogodi, da vjerujete kad se dogodi. Dragi prijatelji u Kristu, postoji danas jedan strah koji ćemo često moći prepoznati kod, pa i nas kršćana, kod vjernika. A to je strah od prihvaćanja novosti. Znači da dolazi jedna novost. Ako danas možda zavirite malo i u prvo čitanje, koje nam današnja nedeljna liturgija daruje, vidjet ćete djela apostolska u kojima se govori o pitanju obrezanja, trebaju li se novi vjernici, oni koji ulaze u crkvu, obrezati. I nekako sam tu prepoznao upravo taj strah. Strah u smislu da Bog donosi nešto novo. Nego mi kao ljudi rađe ćemo se uhvatiti nečega, kao što je obrezanje, i držati se samo toga. I to je to. Moramo se toga držati. Ali Gospodin donosi novost. I ne trebamo se te novosti bojati. A po kome dolazi ta novost? Dolazi po Duhu Svetome, o kojem nam danas Isus govori u Evanđelju, o branitelju. Da će nam darovati Otac branitelja, Duha Svetoga. E sada, branitelj, Duh Sveti, kaže, poučavat će vas o svemu. Jedna od zadaća Duha Svetoga, on ih ima jako puno i puno toga želi donijeti, ali jedna od zadaća je poučavati. On je taj koji nas želi poučiti i Bog nas baš zato ljubi jer nam želi donijeti tu novost. Znači, želi nas poučiti toj novosti. A zašto to Bog čini u našem životu? Zato što Bog uvijek želi da rastemo. Znači, Bog nikada ne želi da se ti i ja zaustavimo na mjestu. Jer onaj koji se zaustavi, u stvari, kao da je mrtav. Onaj koji je živ, on kreće, on se uvijek kreće, on ide naprijed, on raste, on uči. I zato nam je Duh Sveti darovan da nas poučava, ali isto tako i da bude branitelj. Od čega? Upravo od ovog straha, od te novosti. Da nas brani, da brani u stvari onaj mir uskrsloga kojega Krist daruje i u današnjem evanđelju njemu govori. Taj mir ostane uvijek s nama. To je ta snaga Duha Svetoga koja to čini. A taj Duh Sveti u trojstvu jest ljubav između Oca i Sina. I onda kada nam se On daruje, u stvari nam Gospodin želi pokazati da iz ljubavi sve kreće. I reći će nam Isus i u današnjem evanđelju: ako me tko ljubi, čuvat će moju riječ. Znači da prije čuvanja riječi dolazi ljubav. Znači da Duh Sveti u meni počinje i kreće i ja krećem zajedno s njime, krećem iz ljubavi, počinjem ljubeći da bi čuvao. Znači ja kada ljubim, onda tek mogu čuvati, čuvati tu riječ. To jest mogu biti vjeran. Jer pravi pokazatelj ljubavi jest vjernost. Da sam vjeran Gospodinu i da ću ostati uvijek vjeran. Unatoč i padovima i svemu ostalome, ne trebaš se brinuti, nego trebaš ostati vjeran njemu. Ne ići za nekim drugim, nego ostati vjeran. A onda plod te vjernosti i ljubavi koja djeluje po nama je mir. Mir o kojem danas Gospodin govori. Mir
koji na hebrejskom kažemo šalom. Ali upravo taj šalom nije onaj mir koji daje svijet. Isus kaže, ja vam neću davati mir koji vam daje svijet. Jer kakav je mir koji daje svijet? To je mir, onoga možemo reći, mir izbjegavanja. Tako sam ga nekako nazvao od prilike. Zašto? Zato što izbjegavamo te nekakve situacije koje nisu onako baš kako smo mi zamislili, pa bježimo i onda je to taj mir. Pobjegnemo, sakrijemo se i onda smo u miru. Ali Isus ne želi takav mir i to nije njegov mir. To nije mir uskrsloga. Mir uskrsloga, možemo ga nazvati mir osvajanja. To je jako lijepo. Znači, mir koji dolazi osvajanjem. A što je to što ti i ja osvajamo? Osvajamo tu priliku da budemo s Ocem. Isus nam kaže, ja idem k Ocu, a ja i ti želimo osvojiti isto tu priliku. I ne trebamo se bojati ovoga svijeta. Ne treba se naše srce uznemiravati. To nam on kaže. Nego idemo hrabro. Idemo osvojiti kraljevstvo nebesko. Idemo osvojiti priliku da budemo s Ocem, jer to je ono što je najvažnije. Biti s onim koji nas ljubi.